baš lijepo. Baš živimo u pravoj demokraciji gdje predsjednica vlade svijet ulici. Super PR. Super PR. Može onda odgovor gdje su milijarde ponovo? Dajte gospođo Kosor, recite nam. Građani ne zaslužuju odgovor, jel tako? Osim da ću dobiti kaznenu prijavu. Hvala vam na priječki. Priječit ćete na tuči, tako, to je program koji se nudi. Bravo HDZ-u, ti nema šta. Sad se može očekivati na kaznena prijava.